čađe na prstima, zunje ušima i dezorientacija u mozgu, zvanje riječi kakva je situacija. Polako vraća se sve, tenkovi, rovovi, gas, maske, voki toki u jednoj ruci, automatska puška u drugoj ruci, odjednom jaki bljesak, nestaju zvuci. Zatim opet trčanje, blati, prašina ulaze u svježe rane, kroz sjećanje mi prolaze debela usta, važne riječi i sve to obećanje da do ovoga nikada neće doći, da će stanje pripreme brzo proći, a mi debili dodajemo drugim debilima med, da nam mažu oči kad kažu skoči, pitamo koliko visoko, pa zar je moguće da padnemo toliko nisko, racionalnost inteligencije nisu na čisto, trebalo staviti znak, pazi sklisko, trebalo je paziti riječi, pokrete krila, trebalo je uočiti unutarnju metamorfozu reptila ko neprijateljska sila i sad vratimo za multikorporacije, prodajemo vodu i zrak na račun nacija, paramilitarni organi reda provode kućne racije, naprosto nema mjesta za skrivanje, jer čipovi su ispod koža, za sve su krivi Big Brother, Illuminati, Matrix i masonske lože. I kako možemo ignorirati sve što se oko nas događa, kakvi ljudi stoji iza svega, tko je na vrhu piramide, kakva urota se rađa. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Royal families, government leaders, the United Nations, financial organizations, corporate monopolies, and media juggernauts. These are all facets of our false ego. They are the physical advent of our own sickness. Uskoro će mrak sa sreće dokopa sa se prve šume, da okrepim te da isprem rane pune šrapnela kao što su oni prali krvave kune. Potpora i zaštita za siromašne stare slabije, sudovi rješavali sporove sporije od kontaktnih skupina na području bivše Jugoslavije. Jednom razumni umiljati, sad reakcije su dosta burne, totalitarističko nastrojen sustav ko militarni režim Burme. I sve je lijepo zapakirano putem medija koji igre u njihovu korist, a ti koji shvaćaš da nešto zapravo ne štima službeno si terorist. I sve je lijepo uređeno, pravi neprijatelji na TV-u, loši od izraelske PR kampanje promovirane u SAD-u i po cijelom svijetu opravdavaju palestinsku metu, ti se brani koristi nemer, na kraju svega samo sebi radiš još veću štetu. Ekonomija u kurcu, MMF zajmovi bez limita, a kao garancija za povratak naša zemlja je dio mora kod Splita. A kad neko pita laži mulje, vadi se na recesiju, da pravdaš nekontroliranu posesiju, kult ličnosti, obsesiju, da narodom vrši represiju, zato sumnjaju svakoga. Ne vjeruj nikome jer ponekad ono što vidim vlastitim očima svrstavam u optičke trikove. Razmišljaj svojom glavom i ne gutaj stranja koji ti drugi serviraju da nas sutra za buduće, zmije plešu kako drugi sviraju. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. Gdje nalaze se sad? Oni što uništili su život. This is why it is so difficult to see the false ego and its multiple manifestations for what they truly are. Kretanje je važno ako želimo odavdje izaći živ, pun mi kurac baruta i dima glupih ideala i tko ovdje zapravo kriv. Prošla doba s kolačima tko je jame, imali smo vremena za razmišljanje, sad nas je vlastiti mozak udavio dok mi trudili smo križace. Još par koraka livada, pa desno u planinu, bolje potrčat klik što je bilo, a u kurac stao sam na minu. Ne vjerujem u slučajnost, naprotiv ironija mi je draža, dižem petu, zadnji put vidio sunce, širim ruke, pokazujem jebi se svijetu.